Ovdje kada je spomenuto, vidite, iđal hada belede aminen warzuk ehlehu. Učini ovo mjesto da bude sigurno i opskrbi njegovu porodicu. Da bude sigurno i opskrbi njegove stanovnike. Prvo je dobio za sigurnost, a onda za opskrbu. Zato što ti opskrba nema nikakve vrijednosti bez sigurnosti. Ako nisi u miru, ako ne živiš u miru, ako si konstantno u strahu, ne možeš ni jesti, ni piti, ni spavati, ni pričati, ni na šta se koncentrisati, ništa. Ti si stalo, znači, u jednom halu, u mukama i u tegobama i ne koristiti nikakve blagodati. Jel u redu? Zato što su strahu. A možeš uživati, iako nemaš ništa u siromaštvu, ali si šta? U miru. Možeš leći u hlad i spavati i ne bojiš da zasedi za svoju porodicu. Pa je zato dobio prvo za šta? Za sigurnost. I ta sigurnost je od najvećih razloga koji uništavaju ljudsku vjeru. Kad čovjek nema sigurnosti, ne može ni klanjati, ni postiti, ni ibadet činiti. On jeste iskren u određenoj mjeri u svojoj dovi koju čini. Međutim, čovjek je stalno pod pritiskom. Pa je ovdje dobio prvo za sigurnost, potom za opskrbu.